S posebnim uzbuđenjem u cijeloj Hrvatskoj čekao se povratak hrvatske nogometne reprezentacije koja je na svjetskom nogometnom prvenstvu u Rusiji osvojila drugo mjesto, a kapetan vatrenih Luka Modrić proglašen je najboljim igračem turnira. U Zagrebu je naše dečke dočekala i Dina Bubaš. Hrvatska je napokon dočekala svoje vatrene, svoj ponos. Od ranih jutarnjih sati Zagreb je bio prepun navijača iz svih krajeva Lijepe naše, koji su došli pozdraviti nove svjetske viceprvake i zahvaliti im na predivnih mjesec dana, punih uzbuđenja, veselja i neopisivog ponosa. Velik dio ljudi strateške pozicije zauzeo već u zračnoj luci Pleso i to čak nekoliko sati prije nego su naši nogometaši sletjeli u Zagreb. S obzirom da ste došli ovdje na aerodrom dočekati naše vatrene u prvom redu, pretpostavljam da idete poslije i na trg, istina? Pa nadamo se da će. Da, mislim da ćemo. Da, ja bih htjela vidjeti. Jesi uzbuđena? Da. Koga bi najradije htjela vidjeti od njih svih? Luku Modrića. Luku Modrića. Evo da imaš mogućnost priča danas s njim, šta bi mu rekla? Da sam ponosna za sve što je napravio i da nam je on i njegova ekipa da su nam pomogli osvojiti svjetsko prvenstvo. Kako ste zadovoljni sa cijelim prvenstvom? Prezadovoljni smo. Jes da mogli su oni i bolje, ali oni su stvarno ostavili srce na terenu i nemamo im šta zamjeriti. Jesi ti zadovoljan? Pa da, ono, dali su se od sebe i crkli na terenu doslovno. A za rezultat nije ni bitno. Evo da možeš popričati danas sa bilo kojim od njih, ko bi to bio i šta bi mu rekao? Modrić valjda, zato je najbolji igrač. Ti? Subašić. Da nije bilo njega, mislim da mi ne bi došli do tuda gdje jesmo. On je branio stvarno jako, jako dobro i on je trebao dobiti one zlatne rukavice. Stvarno njemu skidamo kapu. Isto koji Modriću, ali da nije bilo njega, ne znam gdje bi mi bili sad. Djevojke, vi ste pratile svjetsko prvenstvo od samog početka? Da. Da? Da. I kako ste zadovoljne? Dobro je. Dobro je. Ko je najbolje odigrao od naših? Svi zajedno. Svi zajedno moramo igrati da bude dobra igra i sve. Jel dočekujete ih i na trgu danas? Ste išli na trg poslije? Da. Da? Da. Da, ko je tebi najdraži naš nogometaš? Svi. Svi? Nemaš omiljeno? Ne. Nemaš ni ti omiljeno? Ja imam Subašića omiljeno. Subašića, zašto baš on? Zato što mi je kao neki idol nešto i ja želim biti vratar, tako. S obzirom da su vatreni već u startu kasnili više od sat vremena s polaskom iz Moskve, naša ekipa se odlučila preseliti na glavni zagrebački trg i zabilježiti barem djelić užarene atmosfere. Oko 100.000 ljudi popunilo je gradske ulice, promet je bio skoro u potpunosti blokiran, ljudi su se penjali na krovove zgrada, svuda oko nas samo crveno-bijele kockice. Kako ste zadovoljni sa atmosferom i sa brojem ljudi koji su došli ovdje dočekati naše vatre? Prezadovoljan sam, srce je puno, veliko kao kuća, ne mogu opisati to. Srebro zlatnog sjaja, niko veći od Hrvatske, sigurno i od hrvatskog naroda. Dakle, niste razočarani što nismo zlato osvojili? Pa jesam, razočaran sam zbog njih samih, jer smatram da su to dečki zbilja zaslužili. Borili se, dali su sve od sebe. Ali kako bi bio nezadovoljan sa ovim srebrom? Mi smo toliko mala nacija, ostavili smo tolike velike nacije za sebe, ma presretan sam. Kakva je atmosfera ovdje u centru Zagreba? Pretežita do umjerena, očekuje se, ja mislim, čak 5, možda i 10.000 ljudi na trgu. Još samo da smo osvojili treće mjesto, ali nismo, ono, ipak smo drugi. Ne? Ma mislim, fenomenalna atmosfera, sad ozbiljno, bit će tu 100-150.000 ljudi. Ovo će sve biti puno, vidim ljude iz cijele države, vidim dijasporu, vidim i staro i mlado, vidim djecu od 2 godine, vidim dedu sa štapom od 90 godina. Ovo je dan za sve Hrvate, jedan od najvećih u našoj povijesti. Jeste se pokušali ili hoćete li se probiti skroz do trga? Da budem iskren, ovo se pamti jednom u životu i ovo se događa jednom u životu. Emocije su prevelike, ne mogu govoriti jer suze mi naviru na oči. Kakva je atmosfera ovdje? Ma vrhunska, vrhunska. Ludica! Mi smo iz Slavonije, iz Osijeka, svaka čast, atmosfera vrhunska. Vi ste onda rano krenuli? Jesmo, dakle, 7 sati. 7 i 20, nemoj lagati. U Zagrebu je show, show na show. Svaka čast igračima, znači srebro je zlatnog sjaja, svaka čast. Super je, napeto je do kraja i jedva čekamo da dođe naša reprezentacija. Vatreno, vatreno. Jeste vi domaći ili ste doputovali? Domaći iz Like. Domaći Ličani.
Jeste zadovoljni sa krajnjim rezultatom? Jesmo, jesmo. Razočarani niste? Ne, mi smo prvaci. Dečki su super, svaka je čast. Kako ste zadovoljni sa odazivom ljudi danas na trgu? Pa za sad ono što ih vidimo, stvarno dosta veliki broj, ali vjerujem da će još puno, puno više doći. I naša reprezentacija je to zaista zaslužila. Igrali su skromno, igrali su sa vjerom. I svaka im čast, kapa do poda, puna srca dolazimo ovdje. Neki iz Rijeke, neki iz puno daljnjih krajeva. Stvarno vatreni, jedva čekamo da dođete. We come from Taiwan. From Taiwan? Yeah. How do you like it here? Yes. Today? Yes, we celebrate your team work. It's so nice today. Thank you. Nakon slijetanja u zračnu luku, izabranici Zlatka Dalića popeli su se u autobus otvorenog krova i krenuli polako prema samom centru grada, uz klicanje i euforiju navijača na svakom dijelu puta. Uz bogat program koji je pripremljen za ove vatrene dečke, nesumnjivo je da će ne samo Zagreb, već cijela Hrvatska slaviti do dugo u noć, a ovaj rezultat i ovaj neopisivi dan zasigurno odlazi u povijest.